godine. Naše pravo mjesto gdje treba doći. Ovaj dio sjeverozapadne Hrvatske. Jer tu je učinjeno nešto najkrupnije što je potaklo da se i u ostalim krajevima uradi. Hrvatska je bila izložena ratu. I morali smo se snaći kako riješiti. Nije bilo dovoljno oružja. I kada sam razmatrao sa predsjednikom Tuđmanom, rekao mu, nema izlaza, predsjedniče, drugo, ako ovaj prvi korak ne napravimo. A prvi korak je blokada vojarni i zauzimanje skladišta oružanih snaga. On kaže, dobro, ali onda će biti rat u cijeloj Hrvatskoj. Ja kažem, ma neće biti rat, nego oni neće pobijediti Hrvatsku. To je suština, tome trebamo ići. Tako smo i mi za cijelu Hrvatsku odlučili, predsjednik je prihvatio, dan prije je malo pucao da to odloži. Ja kažem, ne predsjedniče, idite mi u igalu, a mi ćemo to početi. I vi ćete doći, bit ćete sretni. I kako je 14. rujna u cijeloj Hrvatskoj krenulo osvaja blokada vojarni. 48 vojarni smo blokirali po Hrvatskoj koje su imale težinu da imaju snage od bataljona pa na više prema brigadi. I 54 skladišta. Ali skladišta koja imaju, kad smo to sve skupa uzeli, da vam nabrojim samo nekoliko cifara, da vam vidite preko 252, 250 tenkova, preko 360 oklopnih vozila, što su oklopni transporteri, jedan dio, a druga borbena vozila. I sad dalje, cijeli taj niz oružja bi se moglo zaključiti da smo mogli razviti oružanu silu od 250 do 300 tisuća ljudi, mi smo se zadržali na 250, i s tom snagom uspjeli smo razviti oružane snage u sljedeća nekoga dva mjeseca i obraniti Hrvatsku. Varaždinskim, bjelovarskim, koprivničkim zajedno, virovitičkim ili na istoku Županja i tako dalje. Tako da smo došli do oružane sile s kojom smo mogli razviti vojsku da obranimo Hrvatsku. Eto, to je suština. I ja sam ponosan da ovaj kraj koji je imao baš tu i prvu i drugu operaciju, znači operacija prva je blokada vojarni za uzimanje skladišta, druga operacija je oslobađanja zapadne snage. Tako da sa te prve dvije operacije, 91. se ovaj kraj istaklo u cijeloj Hrvatskoj. Možda i priznanje koje će se dodjeljivati, jer svaka oslobodilačka operacija u Domovinskom ratu zaslužila je svoje mjesto, pa tako i ne zaboravimo da je prva godina Hrvatska vojska se stvara, diplomacija se stvara, policija je heterogena i gledati u tom kontekstu oslobodilačke operacije u Zapadnoj Slavoniji znači zaista sagledati okolnosti u kojima se ni iz čega stvarala Hrvatska vojska i u tako teškim okolnostima, u samom odnosu snaga, u naoružanju, u tehnici, opremi, osloboditi ovoliko područje je pothvat i imamo razloga biti ponosni na upravo događaje u Zapadnoj Slavoniji 91. godine. A nama, povjesničarima, ovakvi okrugli stolovi na kojima sudjeluju izravni sudionici događaja, zapovjednici, mnogo znače zbog informacija koje čujemo, što se kaže, iz prve ruke. A evo i upravo sam i danas dobio neke dokumente izvorne iz recimo 32. Varaždinskom korpusu, tako da svaka ovakav znanstveni skup na kojem sudjeluju
ljudi koji su planirali, provodili i vodili operacije nam puno znači što se tiče naše struke. Naravno, mi koji radimo na izvorima, evo posebice koji imamo priliku gledati u te izvore srpske provenijencije, možemo sa te druge strane dati jednu sliku i evo u ovoj raspravi koja će biti danas i sutra, ja se nadam da ćemo neke stvari iskristalizirati uz napomenu da nije nužno da se svi uvijek slože. Svako iz svog pravca djelovanja možda ima neki svoj pogled, ali je važno da se svako iznese ono što je prošao 1991. godine kako bi mi mogli onda donositi neke zaključke. Da neće moći biti nijedan ministar, žao mi što, iako je bilo odgađeno baš radi da bi se njih dobilo ovdje i da bi se dalo na značaju svemu. Mislim da ove akcije itekako treba valorizirati i one su ono što je početak. Sve se događalo ovdje na ovom zapadnom slavonskom dijelu. Ove operacije i od 60. Papuka i Orkan 91 su itekako bitne za dalji tijek svih događaja u Hrvatskoj. Puno godina od ovih operacija i sve što se događalo na Bilogori i zapadnoj Slavoniji, ali je dobro da se to ipak dogodi. I sad su svi ljudi tu koji su popratili ovaj događaj, vidjeli ste sami da su se dobro pripremili i mislim da će to, onako kako su spomenuli i govornici, da će doći do odličja ona koja su ljudi zavrijedili. Ovdje je bitan čovjek, nismo bitni mi, bitni su ljudi koji su ratovali i puno godina je prošlo pa su ti ljudi zaboravljeni. Prema tome mi se moramo spomenuti tih ljudi, spomenuti se ljudi koji su poginuli na ovom području i spomenuti se njihovi obitelji kojima je najteže. Nakon ovog skupa koji je dvodnevni, a na koji su sad svi pozvani, napraviti zbornik radova. Taj zbornik radova bit će od velike važnosti za utvrđenje ukupnosti, ja bih rekao, jedne konačne istine o ovim operacijama u vrijeme najkritičnijeg dijela Domovinskog rata, to je ipak 91. godina. Prisjetimo se, dakle, tada je i naša Bjelovarsko-bilogorska županija, ali ovaj dio Hrvatske bio okupiran, 1/3 naše županije, bilo je pitanje da li će se ostvariti srpska nakana, uspostavila je da kada nije između Virovitica pa do Okučana i ovom operacijom, prvo otkusom, pa onda kasnije i Papukom i Orkanom, došli do toga da oslobođeno preko 2204 km. Nemojmo zaboraviti i sve one civilne žrtve koje su bile u to vrijeme, u vrijeme okupacije i ljudi koji su živjeli pod okupacijom koji su time oslobođeni. Nakon toga ništa više nije bilo isto. Slomlja je kičma dakle, toga napada i ono što želimo je zapravo vidjeti kako se to desilo, čega je, koje sve učestvuju u tome. I želimo zapravo da to bude jedna podloga. Podloga za jedno priznanje onome što je bila ipak prva napadna operacija Hrvatske vojske koja je vratila ogroman dio teritorija i bio, kao što smo čuli, od Tusa, podloga za kasnije operacije Bljesak i Oluja. Poslije s ovim djelom operacijama koji su na području naše županije, pretežiti dio bevezni uz naše raditelja. Tu bih rekao da to bila i Hrvatska vojska, ali nekada je odboriti Hrvatsku policiju, specijalno jedinice kao što se naša omelja, ali i zbore narodne zaštite, ljudi koji su se okupili da brane, ja bih rekao, svoj dom. To je bilo toliko uspješno da je praktička linija fronta pomaknuta od Bjelovara primjerice na stotine kilometara. I to pokazuje da ono što želimo, a to je zapravo da ta operacija dobije priznanje kroz dakle, ustavljenicu dakle, spomen odličja, da to bude operacija dakle, koja je priznata kao jedna od najvažnijih u Domovinskom ratu, a vezana je zapravo samo u stjenje ljudi da se priznaje njihov doprinos, da je on nekako materijalno pravo, da smo na pravom putu.